Kišobrani, podmetači za čaše ili kuhinske pregače, sve su to riječki suveniri. Na njima su otisnuti tipični primorski motivi preuzeti od umjetnika Vojera Radojičića. Koji je od njih najpoznatiji, a koji najprodavaniji, provjerila je Maja Brkleća. Prijeteći kišni oblaci nadvili su se nad rijeku, pa su prijateljice Maja i Gina došle na neobičnu ideju. U ovom gradu često pada kiša, pa smo ja i prijateljice došli na originalnu ideju da si poklonimo originalne kišobrane. Ovo je znači stvarno kišobran koji popravlja raspoloženje. Oslikan je šarenim i veselim, isključivo riječkim i primorskim motivima koji su preuzeti od umjetnika Voje Radojičića. Jedan je od 120 suvenira s posebnom oznakom kvalitete i originalnosti koju 4 godine dodjeljuje Riječka turistička zajednica. Najprodavaniji suvenir bio je riječki kišobran. Kišobran za dobro raspoloženje. Sličnim motivima ukrašeno je još 10 izvornih suvenira koji su upotrebljivi. To su podmetači za čaše, platnene vrećice, šalice, kuhinske pregače i majice. Sve na grad Rijeku. Upotrebljavam takve boje koje iniciraju čovjeka da bude vesel, da bude radostan. Vesel će biti i onaj koji dobije suvenir kojeg izrađuje jedan od najpoznatijih riječkih zlatara. Riječki torpedo, kemijska je olovka izrađena u 100 primjeraka, ručno, od srebra i košta 1845 kuna. Ima u sebi USB stick na kojem se nalazi film na engleskom i na hrvatskom koji traje 30 minuta o cijeloj povijesti Rijeke. Srebrni propeler kojega resi Svarovski jedan kamenčić. Kupuje se na poklon ljudima koji imaju sve. Ipak najtraženiji suvenir je morčić. Idem na jedan poslovni put u London i nosim morčić kao simbol Rijeke. Šareni, srebrni, praktični, jeftini ili skupi suveniri, svima je zajedničko jedno. Originalna su uspomena na grad Rijeku.